Idemo od lakših do težih stvari. Dakle, dogovorili smo da radimo ovaj tjedan uobičajeno, srijeda, petak, da sutra raspravimo mogućnosti tri točke na dnevnom redu plenarnog zasjedanja, prva, druga, treća, u četvrtak četiri točke utvrđenog dnevnog reda, u petak osmu točku glasujemo i onda bi otišli na stanku. A osim ovoga smo dogovorili da do 3.11. klubovi zastupnika i zastupnici koji imaju ili žele nešto predložiti da se mijenja u izbornom zakonodavstvu Republike Hrvatske, da to naprave do 3.11. kako bi novo predsjedništvo moglo dogovoriti kako ćemo odraditi te inicijative. Prijedlog je da se nakon toga zajednički raspravlja na plenarnom zasjedanju svim inicijativama. Nakon zajedničke rasprave, objedinjene rasprave, da se vrati u klubove i potiče klubove da u parlamentarnom dogovaranju unutar parlamenta pokušaju naći zajednički nazivnik za dopune izbornog zakonodavstva. Sutra ćemo primiti zahtjev, inicijativu građana u ime obitelji. To ćemo proslijediti u postupak, u proceduru. Nadam se da će Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav do sljedeće rasprave također imati svoje stajalište o toj inicijativi. I kada očekujete da bi cijeli paket izbornog zakonodavstva, odlučili se Sabor na promjene, mogao biti prihvaćen? Dogovorili smo se da itinerar bude takav da poštujemo stajališta i standarde, da se zakonska procedura o izmjeni izbornog zakonodavstva riješi u skladu sa preporukama Venecijanske komisije i stajalištima koje mi imamo godinu dana prije roka, krajnjeg roka za izbor. Je li izgledno suglasje oko preferencijalnog glasovanja? Što kaže HDZ? To je pitanje za pojedinačne klubove unutar Hrvatskog sabora. Mislim da ima 13 klubova u Hrvatskom saboru i to je proces dogovaranja, bit će, ja se nadam, uspješan. A kako vam izgledala atmosfera sad? Dobra, dobra. Dobra. Ljudi žele razgovarati, to mislim da je plus koji smo dobili, dodana vrijednost ovog predsjedništva. Jeste li upoznali klubove, poslali ste im pismo, se raspravljalo pismo predsjednika Josipovića? Ne, nije pismo na dnevnom redu, nego je na dnevnom redu rad sabora i nekoliko prijedloga već uvrštenih u dnevni red Hrvatskog sabora, prijedloga zakona koji traže izmjene i dopune izbornog zakonodavstva, pa u okviru toga je inicijativa, odnosno pismo predsjednika Republike, pa u okviru toga je inicijativa građana u ime obitelji. Dakle, ništa normalnije nego da se u okviru Hrvatskog parlamenta pokuša naći što bi moglo biti zajedničko u Hrvatskom saboru, pa da se čak i klubovi konzultiraju sa stručnjacima izvan sabora. Sve smo imali u vidu i oko svega smo razgovarali. Možda jedno pitanje nevezano uz temu.